Evo ovdje gledamo, znači, pjevači i pjevačice koji su pjevali večeras. Ima malo više faktora na odluku ženija, a to su recimo bolje po kvalitetu, neko pjeva bolje po tehnici pjevanja. Neki nemaju dovoljno prakse da stanu na mikrofon, recimo, i tako dalje. Prva nagrada... Ovako, druga i treća, ovo to je isto kao da se rekao. Druga i treća nagrada, to smo malo neodlučni. Ovu pjesmu zadnju koju su pjevale pjevačice. Jedna pjevačica Sabina, Saba nije tu pjesmu nikad pjevala i nije neslušao tu vrstu glazbe. Pa smo ipak odlučili da za drugu i treću nagradu će se morati boriti Saba i Kristina. A prva nagrada, evo sve sam rekao, osvojila Kata. Mislim da Kata ima dovoljno. Ona je bilo čak jednog profesionalizma. Po... Tiho jako dobro pjevao i onaj dječak koji je otišao, što je pjevao žuti kiš, ne, od prijatelja što je jako dobro pjevao isto.